Dragi moji prijatelji, ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha, vrh broj 103, Anića Kuk. Visok je 712 metara i nalazi se u području regije 13, Južni Velebit, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi krećemo pokraj mjesta Stari grad Paklenica, tamo je ulaz i nacionalni park Paklenica, znači mi ćemo ući u nacionalni park, tamo ćemo se parkirati i onda krećemo u obilazak Anića Kuka, koji je također dio nacionalnog parka Paklenica. Sve to je Zadarska županija. Očekujemo toplo vrijeme, ugodno, ljeto je. Vrh nije previsok, 712 metara, znači trebalo bi biti jako lijepo. Sunce, nadam se da neće biti prejako. Evo, sad kao inače da vidimo komut rutu, gdje smo se to u nacionalnom parku parkirali i šta ćemo sve vidjeti, šta ćemo obići. Evo, pa da vidimo rutu. Ruta, evo, stići ćemo ovdje od Stari grad Paklenica, znači tu se ulazi u nacionalni park. Znači Stari grad Paklenica, Seline, evo tu idemo, ulazimo u nacionalni park i ovdje negdje ćemo se probat parkirat, piše parking, znači negdje tu na parkiralištu. I onda dalje idemo pješke do Slapa, evo i ovdje ispod Anića Kuka, tu je vjerojatno strmo, ovako sve okolo, tu i ovdje gore do vrha Anića Kuk, 712 metara. Očekivano vrijeme hoda 2 sata 37 minuta, 5,23 km, 500 metara uspona. Znači nije daleko, 5 km, to je znači 2,5 km gore, otprilike pola, ali ima 500 metara uspona, znači ima dosta uspona. Evo imamo Anića Kuk. Većinom je planinski planinarski put 3,408 km. I nešto malo je planinarski put 790 metara put. Evo tu kroz nacionalni park izgleda imamo široki veliki put. I ulice, evo čak i ulice, 330 metara. Profil uspona. Na početku se penjemo, pa srednje onako, 18%, ne preteško od parkirališta. Onda ide ravniji dio i onda se opet penjemo, malo strmije. Evo ovdje kod Slapa sve strmije i strmije. Tu je najstrmiji dio. Ne znam šta je to, 87%. Nadam se da neće biti tako preteško. 50, 15, evo opet ravniji dio. I tu još malo uspona i na vrhu smo. A znači ovdje od Slapa, tu je najstrmiji dio od Slapa, ispod Kuka. Ispod Anića Kuka. Od opreme uzet ćemo 3 litre vode. Uzet ćemo naše gojzerice, planinarske hlače, dugu majicu zbog sunca da se možemo zaštititi, ljeto je. Evo, i to bi ne bi trebalo biti predugi izlet, nadam se da će biti ok. Pa evo, da vidimo gdje smo se to parkirali u nacionalnom parku i da vidimo cijeli obilazak. Idemo! Stigli smo, parkirali smo se, evo ovdje je uska cesta. Vidite, tu smo se parkirali. Morate platiti ulaznicu za auto i za osobe, koliko već imate osoba. Znači ovo se naplaćuje. Evo ga, pa sad krećemo preko do Anića Kuka. Kao i uvijek pokrenut ćemo navigaciju. Nadam se da vidite. Evo, navigation. Evo ga. Sad je primilo. Parkirali smo se, vidite, gotovo kod točke A, čak malo isto.
Evo ga, pa krećemo sad na uspon da vidimo kakva će biti staza i kakav će biti uspon. Ovdje završava parkiralište. Evo počinju nekakvi natpisi. Pauzirajte, pročitajte ako vas zanima. Evo, info za penjače. I ovdje ulazimo. Vidite, počinju stijene. Stijene paklenice. Ovdje se nalazi ulaz u podzemni grad paklenice, vidite. A vidite penjačicu jednu, evo gore na planini penje se. Paklenica vam je poznata po penjačima. Idemo dalje ovdje glavnim dijelom paklenice. Evo da vidite jednu stijenu ovdje iznad paklenice. Vidite kolike su to stijene. Ogromne. I ovdje su nekakve info table. Sad ćemo vidjeti o čemu se radi. Ivančev dom, Parić i Paklenica. Ramića dvori. Istražite Paklenicu. Tu su vrhovi, sve je tu. Kanjon Velike Paklenice. Paklarić, Kanjon Male, Anića Kup, to je naš današnji cilj, vidite dolje, ovdje 4. Sve to brdo, Vaganski vrh. Aha. Pa idemo sad ovdje dalje, da vidimo. Voda protječe, most. Kamena staza, lijepo uređena, može se lako hodat. Ovaj vrh je jedan od najposebnijih po tim kanjonima, vodi. Stjenovitim dijelovima. Ljubi vrhovi su drugačiji. Pa idemo dalje. Još lijepih dijelova. Ne komentiram puno, lijepo uživajte u predivnoj prirodi.
ogromne gromade kamenja. Tu je opasno, tu bi mogli padati kamenje. Pa idemo dalje. Još spektakularni stijena. Ova je posebna. Vjerojatno se mnogo, mnogo godina, tisućama godina ovo stvarala, ovakva stijena. Znači, ovdje morate cijelo vrijeme gledati gore. Iako ima ovo i u zvuku. Naš cilj Anića klub, vidite. Mi ćemo probat nekom pješačkom stazom, a ima puno drugih penjačkih staza. Znači, ako ste penjači, pauzirajte, pogledajte. Ovdje mi skrećemo prema Anića kuku. Evo ga. Vidimo kud se ide točno. Nema baš točno određena staza, pa idemo malo na pamet. Ali izgleda da moramo ovaj potok prijeći. Pa idemo prijeći potok. Evo nam i životinja, koze se ovdje pasu. Na usponu. On ne vole ovaj kameniti. Strmi dio. Se penjemo i vjetar je ekstra jak, ne znam da ćemo moći do vrha, bojim se da ćemo gore morati odustati na ravnom dijelu i nećemo moći stajati koliko jako puše. Jedino sam mislio možda da pričekam, pa možda popodne bude bolje vrijeme. A uspon je naporan, ali nije to sad nešto prezahtjevno. Može se. Evo, pa idemo još malo gore. Evo, ispod tog Anića kuka smo, vidite. Znači sve iznad nas je. Pa mi se u podnožju. Podnožjem se penjemo prema vrhu. Oznake su cijelim putem i staza cijelim putem, tako da to nije problem. Tamo gore je
uspon na Laganski vrh i na vrh Paklenice. Znači oni od ozgu nas ovdje gledaju u kanjonu. Mi smo u kanjonu. Evo, pa idemo dalje. Eto, koze su pitome, opće ne bježe. Još jedan pogled na kanjon Paklenice. Evo ovdje vidimo gotovo pa cijeli kanjon. Ovdje vidimo unutrašnjost Velebita. Vidite kako kanjon ide. I vidimo naš Anića kuk. Pa idemo dalje, dolazimo do raskrižja, evo ovdje već gotovo na samom vrhu, lijevo su Jurline, desno Anića kuk, a dolje Stari Grad. Sad moramo ići ovdje prema Anića kuku, ovom stazom, evo već je sunce, više gotovo pa je raslinja nema. Ovdje su Jurline, znači Jurline su tamo. Mi čini se da više nismo ispod kuka, nego sad smo bočno. Što se više penjemo, to jače puše vjetar. Umjesto da je slabije. Opala. Evo vidite gdje smo. Prošli smo na drugu stranu. Evo. A ovo je vjerojatno naš konačni cilj. Taj gore vrh. Evo. Pa idemo dalje. Uspon ovdje do samog vrha je dosta komplicirano. Se provlačimo i prijatelj. Ali evo, sve smo bliže i vjerujem da smo jači. Idemo do vrha. Vidite samo ovaj uspon. Evo oznake na kamenju. I vidite. Jako je zahtjevno, jako je teško. Sve po kamenju. Ali ovo smo sad već ispod samog vrha i vidite. Jako, jako teško i treba biti jako oprezan. A dolje ima još opasniji dijelova gdje je onako samo je špica od jednog kamena na koju morate stati, a na jednu stranu je provalija. Ako malo izgubite ravnotežu, pali ste. Znači, Anića kuk jako, jako zahtjevno je ovdje do vrha. Ali evo, mi smo sve bliže, pa idemo još do vrha. Još smo se malo popili. Evo opet pogled prema Masoničkom mostu. Vidite stazu. Sve po kamenju i puše jak vjetar. I ovdje smo sad, evo još malo ovdje gore je vrh. A tu ispod samog vrha se nalazi nekakva kućica. Kućica. I unutra su nekakvi papiri gdje su ljudi ostavili da su bili ovdje. Evo Štef 26. Znači tu ljudi ostavljaju nešto kao upis, ali nema knjige, nego ljudi sami ostave papire. A ovdje gore sad još moramo doći. Evo da vidite mene. Jako je naporno. Često odmaramo, ali tu smo kod ove kućice.
dolje se vidi, mislim da je ovo selo ispod nas Seline kod Starigrada. Mislim da je to naselje. A tamo se vidi preko. O, ovdje je Žik. Paniče kuk, nisam ga ni vidio sad. Onda tu je znači Žik. Tu ćemo onda uzeti Žik, a sad idemo još do vrha. U povratku. Ću uzeti Žik. Na prvu. Znači još uzmemo Žik. Dobro, idemo gore. Do samog vrha panoramu. Prvo ćemo se vratiti. Morat ćemo biti jako oprezni. Vidite kako je strmo. I kamenje oštro i užas. Teška staza. Nije bez veze teška. Evo, pa idemo dalje gore do vrha. Evo nas, vrh Haniče Kuk, 712 metara, evo ga vidite, tu smo, evo nalazimo se na kuku, imamo pogled, tu jako puše, pa ako me ne čujete, znajte da je to zbog vjetra. Evo panorama da vidite gdje se nalazimo. Opa, ovo ima i ovuda staza. Dolje je Starigrad, ovo na sredini. Seline. Maslenički most. I opet Velebit. Evo ga. Znači tu smo kod samog natpisa. Vidite. Gori se nalazi vjerojatno Varanski vrh, najviši vrh Velebita. Još više od ovog Haniče Kuka. Sad ću vam pokazati ovdje. Sad vidite i mene. I sad ću vam pokazati rutu. Evo, ovako smo malo sjeli. Vidite, Haniče Kuka. Bilo je jako naporno. Nije tako dugo za hodat, za čas se stigne, ali je jako naporno. Zbog ovih stijena i kamenja. Vidite, nalazimo se točno na Haniče Kuku. 712 metara kod ove oznake 2 na ruti. Da malo udaljimo. Planirana ruta malo odstupa od ove prave, ne znam da li navigacija ne može pratiti ili staza ide malo drugčije. Ali označeno je, ja sam pratio samo oznake i stigao sam super. Evo ga. Znači stigli smo na vrh Haniče Kuka. Veoma zahtjevno, ali i lijepo. Evo vrh. 712 metara. Pogled super, spektakularan. Evo još jednom da vidimo na more. Vjetar je dosta jak. To nas malo zafrkava, ali inače je lijepo. Imam ja onu kapu za sunce. Jer sad je negdje oko podne. Sad vam je super, ovdje je jako sunce. Sunce.
Ovo je jedan još jače sunce. Ovo je sigurno najljepši dio. Ogut na more. Maslenički most. Magistrala prema Zadru. Tamo je Zadar u daljini. Čak se vide, ovako uživo se vide i otac tamo iza Zadra. Ovo je dolina sjeverno od Zadra. Ovdje u blizini bi negdje trebao biti otok Pak. Mislim čak da nije ovaj još onaj zadarski poluotok. To je još sve dio zadarskog poluotoka. A tek onda tamo gdje je bijelo, vidite? Tamo počinje otopak, tamo baš kvrst. Znači ovaj desni dio je Pak, a ljevi dio je dio Zadra. Sad ćemo to bolje pogledati. Moram se pogledati, sam biti jako puši da ne baci negdje dolje. Znači ovo su gornji dijelovi zadarskog poluotoka. I onda sad ja malo vidim ovdje javno gdje se to spaja ova povezana dio. E tu se nalazi baš na most. Dolje je kanjon Paklenice. Kanjon Paklenice. Ha, na momente puše da ne možemo stajati, a na momente ovako prestanemo. Thank you.
nadam se da sam vam sve pokazao. I sad se vraćamo. Sad se vraćamo po ovim opasnim stijenama po kojima smo stigli. Nadam se da ćemo se uspjeti dobro spustiti. Evo ga, uzeli smo žik. Sad ću vam pokazati. Smo vjetrne kuše. Vidite. Sad se i dalje ovdje spuštamo. Znači žik je kod one kutije koju smo vidjeli kod penjanja. Evo, sve se moramo spustiti. Tu gore smo bili na vrhu. Ovdje je kutija. Tu unutra je moj žik i ovdje smo ga uzeli. I nastavljamo se dalje spuštati. Idemo dolje. Evo ga, već smo ispod kuka, već se spuštamo. Evo, gore vidite gdje smo bili. Bili smo na najvišoj točki tog lijevog kuka, Anića kuk. Spektakularno, evo ga. Vjetar je malo oslabio, tako da sad je ljepše, ugodnije i lakše. I dalje se nastavljamo spuštati dolje. U dolinu, do rijeke, do potoka, ispod, u nacionalnom parku. Evo, pa spuštamo se i dalje. Evo jednog zakona kojeg uopće nisam primijetio kad smo išli gore. Vidite? Znači, tu je izdubljeno, pa gotovo ko spilja. U slučaju lošeg vremena bi se sigurno mogli sakriti. Nas vidite. Uopće nisam primijetio kad smo išli gore tu u dubinu. A to je ovdje, znači na vrhu Anića kuka. Idemo dalje. Evo vidite, tu su penjačke stijene. Evo, ljudi se upravo spremaju za penjanje. Da vam ih malo spusti. A mi se dalje ovdje dolje spuštimo. Mi nismo za penjanje. To je malo preopasno. Po tim stjenama gore. I ovako naporno, a di još. A di još ići na takve. Vidite, na takve stjene. I mislim da smo sad već gotovo kod slapa. Kod one vode gdje smo bili u početku. Naporna ruta, ali sve smo bliže cilju. Sve smo bliže parkiralištu. I evo nas kod vode. Sad kad prođemo vodu, onda dolazimo do normalnih staza za turiste. Više nema planinarenja i onda dalje lagano. Ovdje je lijepo. Ovdje vam je voda. Ugodno. I tako, tu je planinarenje gotovo. Tako reći, završeno. Nakon ovih kamena, naravno. Sve oko nas je voda. I slapovi, tako.
jako lijepo. Nadam se da uživate. Evo, prošli smo preko vode. Kod znaka Anića Kuk. Znači tu ide ova turistička staza, vidite. Tu gore, kamenje. I ovako ovdje dolje prema automobilu. Znači sad se vraćamo. Sad dalje više nema, ovdje je betonirana staza. Široka. Tu nema dalje problema. Tu se može relativno lako. Sišli smo s Kuka i to je to. Bilo je naporno. Nije toliko daleko po udaljenosti, po kilometrima, koliko je naporno. Strmo i kamenje i veliki padovi, znači treba biti oprezan i fokusiran i tak. Znači to je ono ko čega treba paziti. Da vam malo pokažem. Još taj. Oda vidi se odavde. A tu gore smo mi bili, znači na tom vrhu. To je Anića Kuk. Mi smo gore na vrhu lijepo bili. I sad smo ovdje kod turisti, lijepo se vraćamo. Po stazici. Ovdje vam je sve, sve se nalazi u zidinama, u spiljama, u kamenu. Dućan, muzej ili šta već, nešto slično muzeju. Više nešto podzemna paklenica, tako nešto. Znači tu je sve, sve su u kamenu izdubili i napravili. Ovdje je onaj znak Anića Kuk i penjačke staze su. Sad ću vam pokazati. Vidjeli smo i kad smo gore išli. 712 metara. Vidite penjačke staze. Mi smo stigli ovom sjevernom stranom pješačkom stazom skroz gore do vrha. Može se i sjesti, ima kupica. Evo baš da sjednu. A da malo gledamo Kuk. Znači to smo mi osvojili, evo ga. Bili smo gore na samom vrhu. Spektakularno.
a sad idemo dalje. Evo nas još se spuštamo, vidite stijene, ispod kamena. Evo ovdje se vidi terasa. Tu je bilo i snimanje filma Vinetu. Vidite. Sad ćete vidjeti kafić u kamenu. Spuštamo se znači kanjonom ovdje. Podzemni grad Paklenica. Ovdje gotovo na svakom metru se neko penje, vidite? Evo opet gore penjači. Znači to je popularno penjačište. I evo nas, stigli smo. Ovdje smo parkirani. Evo, stigli smo tu gore iz Paklenice. Sad ćemo zaustaviti navigaciju. Stop. Samo da provjerim da mi još snima. Snima, dobro. Stotri, Anića Kuk. 1 sat 39 minuta, vrijeme hoda. 5,7 km, 3,5 km na sat. Profil uspona 550 metara gore i isto toliko valjda dolje. Čak možda i više. Evo, to je to, još jedan vrh smo obišli. Ako vam je video bio koristan, zanimljiv, dobar, kliknite like, pretplatite se, podijelite s prijateljima planinarima da i oni mogu vidjeti video. Pogledajte još moji videa iz svih hrvatskih vrhova i ako ste u mogućnosti donirajte koje euro, kunu ili bilo šta. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku da bi obišao sve hrvatske vrhove. Treba mi novac, a ja sam iz Sjeverne Hrvatske. Tako da sve je skupo. Ako ne možete donirati, nema veze, uživajte u videu. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!